Pa da vidimo što se danas kuha u Facebook kuhinji. Da vidimo što nam danas naš Face preporučuje. Otvaramo knjigicu i nasumce ćemo izabrati. Evo ga. Recept koji nam je preporučila naša Carmen Horvat, a koji glasi napitak ljubavi. Preporuka: piti u što većim količinama. Pribor: pomno odabran servis i amorova strelica za miješanje napitka. Sastojci su sljedeći: malo srca, malo duše, malo pozitivnih misli, malo osjećaja, malo žudnje, zvijezdane prašine, jer u ljubavi se ipak zvijezde skidaju sa neba, jednosamljeveno amorovo pero koje je ono kao slučajno otpalo baš pred vas i jedan leptirić uhvaćen u trbuhu. Da vidimo, djelovanje izaziva tešku ovisnost o ljubavi. Gdje ćeš bolje od toga i te ovisnosti. Kontraindikacija: nema je. Opis izrade: pa da vidimo. Sve sastojke dobro izmiješajte amorovom strelicom. Postepeno zagrijavajte na plamenu ljubavi sve do ključanja. Aroma ugodna, okus savršen, blažen i božanstven. Što ga više pijemo, izvor napitka postaje nepresušan. Puni se iznova i iznova u neprekidnom slijedu. Ne pokušavajte se odvikavati. Šteta bi mogla biti kobna. Ne dopustite da žeđate. Šta se čeka? Navalite. Prepustite se. Uživajte. Volite. Ljubite. Razmjenjujte. Nudite. Uzmite. Stopite se. Pa da probamo. Popio sam. Volim vas. Upozorenje: prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.